Još jedna tema, naravno, o kojoj govorimo, to je ono što nas sve čeka. Jasno nam je da nam je velika kriza pred vratima. Neki čak kažu da je tako bilo 1918. godine i da 2008. je bila ništa u odnosu što nas sada čeka. Vidjet ćemo što o tome misli financijski stručnjak Hrvoje Serdarušić, koji nam je stigao u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobro, je li stvarno tako da nas očekuje kriza kakva je bila nakon 1918. godine i da ona 2008. zapravo bila mala beba u odnosu na ovo sad? A vjerojatno mislite na krizu 20. godine, znači 28. 29. Pa ovo što se događa, ja sam bio ovdje prije dvije godine kada je baš u ožujku, kad je krenula korona, pa smo i tad komentirali kako se priprema nešto kao velika oluja. Teren koji je pripremljen sada, koji je nastao energetskim šokom zbog invazije Rusije na Ukrajinu. Ja bih rekao ovako, znači ogromna količina novca koja je ušla u sustav je u principu pripremila nešto o inflaciju. Mi sad imamo godinu dana uzlaznog trenda stope inflacije gdje recimo centralne banke, ne sve, ja bih dao kritiku Europskoj centralnoj banci koja potpuno pogrešnu politiku vodi, gdje u 11. mjesecu se sastaju i tvrde da su se duboko pogledali u dušu i da tu nema opasnosti od inflacije. Europska inflacija je sada blizu 6%. Euro je zbog tih poteza zakašnjelih na neki način ugrožen. To se vidi i na kretanjima kamatnih stopa, pogotovo visoko zaduženih zemalja koje su u eurozoni, mislim tu prvenstveno na Italiju recimo, koja je pod velikim pritiskom. Kad takve stvari vide, onda tržišni igrači, mislim na hedge fondove, reagiraju i znaju što im je činiti. Mm-hmm. Istu stvar je napravila pogrešku recimo britanska, odnosno engleska središnja banka 92. gdje je tržište iskoristilo to i odradilo. Ne? Bojim se da će euro biti pod pritiskom narednih mjeseci. Nekako mi se čini da naša ne reagira dovoljno, ne komunicira s javnošću dovoljno. Što čini naša središnja banka? Pa dobro, evo sad u ovih dva tjedna, ako tri tjedna već skoro, imali smo nešto što dugo nismo imali i vrlo brzu reakciju naših monetarnih vlasti u suglasju sa Europskom centralnom bankom, gdje je situacija sa Sberbank vrlo brzo spašena i tu bi dao pohvalu. Mislim, vrlo brza reakcija koja je u principu umirila paniku jer su se propitivale izloženosti i drugih europskih banaka koji imaju izloženost prema ruskom tržištu. Jer da se nije reagiralo, panika bi se proširila i nastao bi puno veći. To je za praktično nikakav trošak. Dakle, za vas je to dobar potez? Da, apsolutno. Dobro. To je nešto što se moralo učiniti. Učinilo se izrazito brzo preko vikenda. Znači, sreća Hrvatske što se nalazi unutar tog sada te bankovne unije gdje smo mi smo inače ušli to u 9. mjesecu 2020. Ali kome smo mi dali taj novac? Znači, Sberbank je u vlasništvu Rusa. Kome smo dali novac? Znači, nemamo mi detalje kako se transakcija odvila. No, s obzirom na bankovna pravila, vlasnik, inače Hrvatske Sberbank, je bio Sberbank Europe AG sa sjedištem u Beču, koji je vlasnik Sberbank iz Rusije, odnosno čiji je vlasnik ruska država. U ovom slučaju proučavao sam te stvari malo, pa ono što mogu zaključiti iz onog što je dostupno, da je novac uplaćen prema sanacijskom odboru koji to dalje rješava sa vlasnikom. Mislim, u tom smislu ne bi trebao, Hrvatska poštanska banka ne bi trebala, koja je sada vlasnik nove Hrvatske banke, doslovno se tako i zove, ne bi trebala imati problema. Ako dođe do problema, tu su monetarne vlasti. Ako ništa drugo, evo, imamo još jednu banku u hrvatskom vlasništvu. Dobro, to ona će se vjerojatno spajati i tako dalje. Sa Hrvatskom poštanskom bankom, jasno. Da, mi to ne znamo sada jer sanacijska uprava će vidjeti modalitete i tako dalje, ali brza reakcija. Sličnu reakciju imala i Nova Ljubljanska banka koja je uzela u Bosni i Hercegovini, ovisno o entitetu, također tamo je
uzela agencija, odnosno jedna komercijalna banka. Prethodno se spominjao gospodin Kostić koji je trebao preuzimati cijelu grupaciju, pa je sad samo uzeo u Srbiji banku. Mm-hmm, i tako mm-hmm. dalje, da je na neki način situacija... Poznati kao srpski kralj šećera. Da. Dobro. On ima velike investicije u hrvatskom turizmu, tako da meni njegova želja da uđe u bankarski sektor nije ništa neobično. Ne. Mm-hmm. Dobro, idemo se mi vratiti sad prije nego što krenemo na industriju, na građane. Sad kad imaju sve te podatke, inflacija, poskupljenja i sve ostalo, ono što ih sigurno muči je što sad? Imamo novac, recimo, na štednji, imamo novac kući, gdje ga uložiti, da li ga čuvati, u koju ga valutu pretvoriti? Da. Idemo redom. Pa gledajte, ja se osobno držim jednog načela, koje se može reći da je to načelo za sve, za nekakve i moralne probleme, kad imate da u vremenima kad nastane velika kriza, da ne radite nagle ishitrene odluke, jer onda možete puno više i pogriješiti. Ne? Za sada me to načelo nije pretjerano izdalo. Ne? Držao sam se toga i mislim da je to i korisno i u smislu ulaganja. Znači, pretjerane... Kada dajete takve savjete ili takve nekakve preporuke, jako je opasno jer možete dati i nekakav savjet koji može potaknuti nešto, pogotovo ako imate veći utjecaj na javnost. Ja osobno nemam ni licencu za investicijskog savjetnika, pa ne mogu u tom smislu, ovo što ja govorim, ne može se smatrati... Dobro, gledajte iz vaše perspektive, naravno, nećemo to govoriti kao... Naravno, ovo se ne može smatrati kvalificiranim investicijskim savjetom. Ja osobno sam nesklon velikom riziku, tako da u ovakvim vremenima stojim sa strane, ne ulazim u nekakve ove transakcije. Poznajem jako puno ljudi koji baš ovakve stvari koriste, koji kažu kad krv, to je jedno investicijsko načelo, neka se gledateljstvo ne uvredi, ali koje kaže kad krv teče ulicama, onda se kupuje. Nije nepoznato, recimo, u trenucima kada se događa baš neka katastrofa, da recimo cijena zlata ili dolara naglo raste, onda na tržištima recimo takvim ulazi se u takve jednodnevne, dvodnevne ulaske u poziciju gdje se onda koristi i situacija na tržištu i prosperira se na tome. To nije ništa neobično, ali za dugi rok recimo, zanimljivo je da Švicarska nema takvu stopu inflacije. Uh-huh. Švicarska nije toliko ovisna energetski ovisno, on ima velike izvore hidropotencijala, dobra ekonomija i rekao bih ispravna politika njihove centralne banke i imamo dugoročni trend jačanja švicarskog franka u odnosu na euro. Mm-hmm. Euro je, kažem, pod pritiskom. Evo, imamo na neki način, možda nesreću, što u majstori smo trenutka kao zemlja da ulazimo u neke stvari. Ja osobno sam zagovarao i prije i činilo mi se da će prije nego što se objavljena odluka, jer to je bila praksa da se radi nekakav trogodišnji prijelazni period između najave ulaska i samog ulaska u eurozonu. E, upravo sam to htjela pitati. Evo sad, ja dakle, osobno imamo... smatram da žurimo. Jel tako? Da. Ne, ali nema to veze sad sa, mislim, sad ove stvari pojačavaju. Znači, to se treba uvijek dobro pripremiti. Dobro, možda je netko odlučio da su... Mnogi misle kao vi, da žurimo koristi, u krizi, žurimo još u jednu krizu. Ja sam pisao o tome nešto, ali dobro, mnogi misle, znači oni koji donose odluke, da koristi premašuju troškove. Jer uvijek postoje i trošak i korist od toga. Mi ne možemo pobjeći od toga da Hrvatska pripada Europi i tako dalje. Mi smo mala otvorena ekonomija. Dobro, ali možemo prolongirati ulaz? Možemo. Mislim, ja vam kažem, ja osobno mislim da nije toliko problem sada u ovom trenutku same Hrvatske, nego Europske centralne banke koja ima takvu politiku. Teško će se sada izvaditi. Ne, sad priznaju i sad, evo, danas je bilo i priopćenje i neki dan Europska centralna banka odlučila je smanjivati takozvanu bilancu, znači otkup vrijednosti, da bi se pozabavila, ne može se odmah doći direktno boriti podizanjem kamatnih stopa, to tek dolazi na red malo kasnije, u drugom dijelu godine, oni su smatrali da to uopće neće biti potrebno u ovoj godini. Ne, to je, mislim, po meni je to izvan domene neke realnosti. Nije mi bilo jasno, stalno se govorilo o 2%, a inflacija je stalno išla gore.
Znači, to je bez utjecaja energetskog šoka u koji smo sad zapali zbog ovisnosti o Rusiji. Mm-hmm. Dobro, ali niste mi odgovorili na pitanje, rekli ste da ne želite nikog savjetovati, ali je li ipak bolje uložiti u nešto, u nekretninu, zlato, nego držati novac s kući ili u banci? Što se događa na tržištu, ima svakakvih anomalija, znači da ljudi sad pojačano kupuju stanove neki, koji mogu. Zato što se čija je cijena isto otišla u nebo. Jest, da. Znači, godinama govorim da je potpuno pogrešna politika subvencioniranja. Uh-huh. Znači, to dodatno je dizalo cijenu cijelo vrijeme. Sad se zadnjih 6 mjeseci, godinu dana od mainstream ekonomista koji neki način to promoviraju, sad shvaćaju pogrešku da subvencije kao takve nisu pomogle onima kojima su trebale pomoći. Uh-huh. Dakle, mladim obiteljima prvenstva koji se recimo odluče na kupnju prve nekretnine i onda pohrle za tim da će im država pomoći prvi 5 godina, a zapravo ne, nije to baš je, da. Znači, samo dižu cijene kvadrata. I onda na kraju njima manje postane to dostupno, a htjelo mm-hmm. se baš njima pomoć. Ne, put mm-hmm. upakao, poplaćen je dobrim namjerama. Mm-hmm. To nije bez veze ta izreka. I, nažalost, evo, to se dogodilo. Sad imamo da i dalje se kupuje za gotov novac, što je potpuno mm-hmm. nevjerojatno u smislu sprječavanja pranja novca, da se može za gotov novac kupiti stan. Mm-hmm. Znači, dosta stranaca kupuje stan. Oni također podižu stanove, cijenu nekretnina, mm-hmm. pogotovo u sjevernom području sjevernog Jadrana, Primorje, Kvarner i tako dalje, u Zagrebu. Onda, znači, ljudi koji se bave turizmom imaju paušalno oporezivanje, vrlo malo, znači, problem je što Hrvatska nema uređen sustav oporezivanja nekretnina na odgovarajući način, to mm-hmm. također podiže cijenu. Mislim, u trenutku kad se htjelo uvoditi, porezno opterećenje je bilo previsoko i normalno da je nastao otpor, s čim se osobno sam se složio s tim. Ali generalno mi bi trebali ići u tom smjeru da uredimo taj sustav, jer kažem, nerealno je. Mi imamo jako veliku količinu novca koja je na neki način blokirana, nije u proizvodnom smislu, znači ne oplođuje se novac, nego je, on je špekulativno vezan ili je, to su i povijesni razlozi zašto Hrvatska nema. Ne? Onda dosta ljudi, kažem, koji mogu, ulažu u nekretnine mm-hmm. što dodatno podiže. Ne? Da. Ja osobno mislim da nije zgorega biti paziti na troškove, paziti sad, mi možemo očekivati povećanje cijena hrane, mm-hmm. ponajviše iz razloga što svi znamo da na svjetskom tržištu, znači cijene žitarica su otišle gore jer je blokada ruske i ukrajinske pšenice, znači tu je problem, dobavni lanci su spriječeni, mm-hmm. znači kroz Sibir, pa onda crnomorske luke koje su također blokirane sad zbog ratnog stanja. U tom smislu Hrvatska može biti samodostatna, u tom smislu ta mm-hmm. riječ koja nije baš sretna, ali dobro. Mi možemo osigurati dovoljno proizvodnje, to nije nikad bio problem, nego cijene hrane su pod pritiskom zbog umjetnog gnojiva. Znači, ono što je problem sad je prinos. Da, koje je otišlo 200 i nešto posto, ako se ne varam. Znači, najveći proizvođač u Europi umjetnog gnojiva kaže da smanjuje za trećinu svoje proizvodnje. Onda možete mm-hmm. očekivati, naravno, rast. Mm-hmm. Evo, vidimo to i na Petrokemiji, također u njezinom poslovanju. Znači, udar na ogromni, udar na troškove te kompanije. Hrvatska je u svakom slučaju uspjela osigurati, recimo, raznovrsnost na neki način izvora, energetskih izvora. Ja sam imao kritike zato što sam se zalagao da Hrvatska definitivno ide u smjeru LNG terminala prije par godina. Sada te kolege ne govore to, nego su prešli preko toga, to mi je zanimljivo. Također mi je nevjerojatno da se uopće u javnosti licitiralo uvijek famoznim vrtićima i avionima za nacionalnu sigurnost, što sada također o tome nema riječi, znači ljudi, političke stranke, intelektualci koji su uopće tim smiješnim sintagmama licitirali, sada niko više ne govori, sada kad se događaju ovakvi incidenti, a to nisu incidenti, nacionalna sigurnost je nešto o čemu mislim, to je osnovna funkcija države, tako da je pomalo smiješno da se o tome, da se tako govorilo, ne.
cijene, recimo, ako pitate nešto, ja pratim dosta tih tržišta, pa recimo, konkretno što se događa, sada su cijene tih nekih metala koji su, recimo, važni u proizvodnji automobila, su trenutno u padu, zbog toga što se očekuje podizanje kamatnih stopa u Americi. Recimo, Američka centralna banka radi puno razboritije nego Europska centralna banka, po mojem mišljenju. Na vrijeme su registrirali i otklonili su tu riječ da je inflacija prijelazna i ušli su u borbu s njom. Nastoje puno prije nego što evropski pandan to radi. Energenti su trenutno u padu. Razlog tome je čak i lockdown koji je u Kini dana nastupio. Znači, koronu smo zaboravili. Da. Tri tjedna. Energenti su padu, ali nama cijene goriva idu gore. Da, zato što postoji neki prosjek i tako dalje. Znači, male kompanije, znači male pumpe su dosta ugrožene zbog toga što im se na neki način ograničava da na tržištu postižu tržišnu cijenu, ali ja sam, evo, neko moje paušalno, ono što sam primijetio, da je malo manja ipak gužva u prometu. Da se ljudi sporije malo voze. Da, ili se voze javnim prijevozom. Gospodine Sredaružić, hvala vam puno. Biće još puno prigoda za razgovor.